Ukoliko se u toku rada sa Telecat GIS-om ukaže potreba da pojedine čvorne elemente pomjerite tako da se njihova pozicija poklopi sa drugim čvornim elementima, drugim riječima želite da namaknete čvorne elemente, na primjer u ovom slučaju nastavke na okna, onda to možete uraditi pomoću za to unaprijed pripremljenih makroa koje ćete nešto izmijeniti da biste uradili to što želite. Znači ovdje imamo crtež u kome imamo neke nastavke koje su pomjereni u odnosu na okna i želimo da ih namaknemo tako da svaki od tih nastavaka bude u oknu. To radimo tako što ovdje sa menija skice pronađemo ovaj alat TCG makro i u okviru njega imamo ovdje pod BHT digitalizacija nekoliko makroa. Konkretno prvi koji ćemo obraditi je ovaj namicanje čvornih elemenata na druge čvorne elemente. Označimo ga i idemo ovdje u edit. Zašto idemo u edit? Zato što želimo da izmijenimo postavke ovog alata kako bi one radile tačno ono što želimo. Kako alat radi? U ovom gornjem dijelu moramo da izaberemo onaj element na koji namičemo, a ovdje u ovom dijelu izabiramo onaj element koji želimo da namaknemo. To jest ovdje ćemo izabrati okna, a ovdje ćemo izabrati nastavke. Sad, pošto je makro već unaprijed pripremljen, klikom na ovu ikonicu ovdje otvaramo ovaj alat koji nam omogućava da izaberemo te elemente na koje namičemo. Ovaj alat smo već opisali u prethodnom filmiću, tako da neću ponavljati. I konkretno već je napravljeno da on kao podrazumijevano uzima okno. Naravno ovo se može izmijeniti što ćemo kasnije i pokazati. Ok. Eventualno možete da provjerite koji su elementi već stavljeni na listu i tamo, znači dok smo ovdje klikom na apply ili klikom na ovu ovdje ikonicu koja će onda selektovati elemente znači koji su obuhvaćeni tom selekcijom. Znači vidimo da su obuhvaćena sva okna u crtežu. Ovo nemojte dirati, ovo će biti podešeno, ali objasnit ću o čemu se radi. Možete da mijenjate ovu toleranciju u zavisnosti od toga koliko su elementi udaljeni, to ćemo isto na kraju objasniti da vidite tačno kako radi. Ja ću ovdje staviti toleranciju od 10 metara, ona se daje u centimetrima, znači 10 metara je 1000 centimetara. Ovdje u ovom dijelu opet treba da izaberemo nastavke i oni su već izabrani. Ovo je TCG nastavak, se odnosi na nastavak u bakarnoj mreži. Isto tako kao i malo prije možemo da klikom na ovu ikonicu ovdje provjerimo koji su to elementi koji će biti pogođeni, koji će biti pomjereni u suštini na okna. I kad smo definisali znači koji su to elementi na koje namičemo i koji su to elementi koje namičemo, pozovemo ovu komandu run, dobijemo ovdje ovu listu, praktično spisak elemenata koji će biti pomjereni i onda idemo na karticu akcija gdje je već izabrana operacija koja je, kažemo ovo je unaprijed snimljen makro, već je izabrano, znači da će on uraditi osnov, to jest pomjerit će ove elemente na zadatu koordinatu koja se preuzima od objekta na koji se namiče. I ovdje piše closest, znači na najbližu tačku. I kad kažem execute, izvrši, program, još samo je potrebno da kliknete u crtež da bi se osvježio crtež. Vidjeli ste kako se pomakao ovdje ovaj nastavak i to je urađeno sa svim nastavcima u mreži. Sad morate da vodite računa da li baš želite sa svim elementima to da uradite, jer vidite ovdje on meni pomjerio ovaj nastavak koji je dodan na ovaj izvod.
on ga je pomjerio zato što mu je pao unutar tolerancije i pomjerio ga je na okno. Ima i drugi način kako možemo da pomjeramo nastavke. Možemo ih pomjeriti na krajnji verteks polilinije, ali u ovom videu objašnjavamo samo pomjeranje čvora na čvor. Dakle, vidite, vrlo je jednostavno, znači samo prođemo kroz ovaj proces i svi elementi će biti namaknuti na njima najbliži element koji je definisan kao odredište. Da bismo malo pojasnili kako ovo radi, ja ću ovdje na jednom drugom crtežu gdje imamo više elemenata nacrtano ovdje, znači imamo kao odredište okno, a ovdje ćemo imati stup kao odredište za nastavke i ovo je drugi tip elementa. I imamo ovdje, ovo je najobičniji krug u AutoCAD-u nacrtan, čisto da bude jasno da ovi padaju u toleranciju koju ćemo mi zadati, a zadat ćemo da je tolerancija 10 metara. Znači, ako pozovem ovdje ponovo isti ovaj makro i uđem u edit mod, ovoga puta ću morati da promijenim, zapravo odredište ne moram mijenjati jer i dalje je okno u pitanju, ali ću morati target, odnosno ovaj element koji pomjeram, njega ću morati da promijenim zato što ovo više nisu vakarni nastavci nego su optički, pa ću jednostavno ovdje da kliknem, selektujem neki od njih i pogledam ovdje osobine. Znači on je meni selektovao da je TTG ZOK i ZLFDB splice, to se odnosi na ove splice-ove, iako ovdje imaju dva različita tipa, oba su ZLFDB splice, oni se razlikuju i po tome, po podtipu, jedan je izvod, drugi je ne znam tačno ni koji je njegov, možemo pogledati kasnije, ali nije selektovano ovo polje, tako da ih neće razlikovati, on će i jedan i drugi mu spadaju u kategoriju ZLFDB splice, tako da će ih selektovati sve. Ok, i sada kažem ovdje ok, znači promijenio sam kriterijum šta je to što će biti selektovano, kažem možemo da provjerimo klikom ovdje, vidimo da su sva tri selektovana. Toleranciju ćemo staviti na 10 metara i kažemo run, on će da pokaže sada šta je njemu upalo u taj kriterijum. Znači samo ova dva su mu upala u kriterijum, ovaj je van onih 10 metara, tako da njega neće uzeti u obzir i neće ga pomjerati, što ćemo i vidjeti kad kažemo ovdje execute, ok, kliknem i ova su oba pomjerena na oknu jer oni su mu bili najbliži u okviru ovih 10 metara. Istu stvar možemo da uradimo i sa ovim elementima ovdje. Znači sada moram da promijenim i odredište, zato što je okno odredište trenutno. Klikom ovdje na ovaj alat, sad ću da izaberem stub, ok, promijenit će se ovdje, ovo je sad stub, ok, provjerim ovdje šta je to što je odredište. Ovdje je ostala ova tolerancija od 1000 cm od ranije. I ovdje ćemo da selektujemo opet nove elemente, sad ne više ove, možete ako hoćete i da pobrišete ove stavke ovdje i selektovat ćemo ovdje recimo ovaj nastavak, ok, ima ih 5, provjerit ćemo, znači svi oni ulaze u ovu priču, ali samo ova dva ispunjavaju kriterijum da su u okviru 10 metara i na kraju kad pozovem akciju da se izvrši, oni će biti namaknuti oba na ovaj stup. To bi bilo ukratko to kako ovaj alat možete da koristite da namičete neke čvorne elemente na druge čvorne elemente. Pritom uvijek pazite šta je to što želite da uradite, šta je to što ulazi u selekciju, da vam se ne bi desilo da pomjerite nešto što u stvari ne želite da pomjerite.